Dobar dan svima. Poštovane dame i gospodo, odredbom članka 87 stavka 1 Zakona o lokalnim izborima propisano je kako konstituirajuće sjednice predstavničkih tijela jedinica saziva čelnik središnjeg tijela državne uprave nadležnog za poslove lokalne i područne, odnosno regionalne samouprave ili osoba koju on ovlasti. Ministar uprave Lovro Kuščević je svojom odlukom od 18. ožujka 2019. godine ovlastio predstojnika Ureda državne uprave u Vukovarsko-srijemskoj županiji na sazivanje konstituirajuće sjednice Gradskog vijeća grada Iloka. Nastavno na doneseno ovlaštenje, predstojnik Ureda državne uprave u Vukovarsko-srijemskoj županiji Mario Banožić sazvao konstituirajuću sjednicu Gradskog vijeća grada Iloka za danas 4. travnja sa početkom u 12 sati. Ja sam Alenka Paradžić, voditeljica službe za opću upravu Ureda državne uprave u Vukovarsko-srijemskoj županiji, ovlaštena od predstojnika ureda na predsjedavanje konstituirajućoj sjednici Gradskog vijeća grada Iloka do određivanja osobe koja će predsjedati sjednicom do izbora predsjednika Gradskog vijeća. Po dobivenoj informaciji od pročelnice Upravnog odjela za pravne i opće poslove utvrdila sam da su pozivi za današnju sjednicu svim vijećnicima pravovremeno dostavljeni. Člankom 32 Zakona o lokalnoj, područnoj i regionalnoj samoupravi propisano je kako predstavničko tijelo se smatra konstituiranim izborom predsjednika na prvoj sjednici na kojoj je nazočna većina članova predstavničkog tijela. Sukladno odredbi članka 87 stavka 4 Zakona o lokalnim izborima, konstituirajuće sjednici predstavničkog tijela do izbora predsjednika predsjeda prvi izabrani član sa kandidacijske liste koja je dobila najviše glasova. Gradsko izborno povjerenstvo grada Iloka je nakon provedenih prijevremenih izbora dana 10. ožujka 2019. godine objavilo konačne rezultate izbora za članove Gradskog vijeća grada Iloka, po kojima je najveći broj glasova dobila kandidacijska lista grupe birača, a kako je nositeljica liste ovdje nazočna Marina Budimir, ujedno gradonačelnica grada Iloka, zbog nespojive dužnosti ne može biti član predstavničkog tijela, dužnost preuzimanja predsjedavanja konstituirajućom sjednicom do izbora predsjednika Gradskog vijeća, kada se vijeće smatra konstituiranim, preuzima prvi sljedeći član sa kandidacijske liste grupe birača. Stoga, evo, nakon ovog početnog uvodnog govora, sve vas još jedanput pozdravljam, čestitam svim izabranim vijećnicima, te utvrđujem na temelju evidencije koju smo proveli da imamo kvorum za sjednicu, te se proglašava sjednica otvoreno. Od na ukupno 16 vijećnika, nazočno je 14 vijećnika, dvoje vijećnika je opravdalo svoj izostanak. Pozivam vas da se ustanemo radi puštanja himne Lijepe naše. Koji ste svi zaprimili, utvrđen je dnevni red današnje konstituirajuće sjednice koji je u skladu sa statutom grada Iloka i poslovnikom Gradskog vijeća grada Iloka. Po iscrpljenju dnevnog reda, predsjednik Gradskog vijeća i najmanje 1/3 vijećnika mogu predložiti dopunu dnevnog reda konstituirajuće sjednice. Predlažem da pređemo na prvu točku dnevnog reda. Prva točka dnevnog reda je izbor članova, odnosno članica mandatne komisije. Prema članku 16 poslovnika, mandatna komisija ima predsjednika i dva člana koji se biraju na konstituirajući sjednici Gradskog vijeća iz redova vijećnika i to na prijedlog predsjedatelja ili najmanje 1/3 vijećnika.
Ukoliko već nemamo prijedloga, predlažem da imate prijedloge. Možemo čuti prijedloge. Predlozi vijećnika, kandidacijske liste grupe birača, nositeljica liste Marine Budimir i Desmo, kojim predlažemo imenovanje članova mandatne komisije Gradskog vijeća grada Iloka, Jugoslav Savić, predsjednik, Ivica Torma, Mario Karačić. Evo ima potpisanih 10. Imamo samo taj jedan prijedlog, možete mi uručiti prijedlog. Da. Ja bih predložila, ako imamo ovaj jedan prijedlog, to je kandidacijske liste grupe birača, nositeljice liste, vam uručimo ove zadane obrasce i da uzmemo jednu kratku stanku od 10 minuta da se dogovorite ukoliko ima još kojih prijedloga, ako se slažete. Može kolegica će vam podijeliti. Evo, ukoliko ste iskoristili vrijeme, možda za dogovor, ima li još koji prijedlog? Nema. Znači, imamo prijedlog vijećnika, kandidacijske liste grupe birača, nositeljice liste Marine Budimir, prijedlog za predsjednik, imenovanje članova mandatne komisije Jugoslav Savić za predsjednika, Ivica Torma, Mario Karačić za dva člana. Znači ovako, stavljam prijedlog na glasovanje dizanjem ruku, pa možemo za Jugoslava Savića predsjednika. Nemojte spuštati ruku. Ja sam mislila da se cjelokupni prijedlog. Aha, sve skupa. Pojedinačno. Ako se slažete s time. Za sve da dižete glas, za sve članove. Nismo uspjeli prebrojati. Svi su za. Znači, konstatiram da su sa 14 glasova jednoglasno izabrani u komisiju za predsjednika Jugoslav Savić, za člana Ivica Torma i za drugog člana Mario Karačić. Prelazimo na drugu točku dnevnog reda. Druga točka dnevnog reda je izvješće mandatne komisije i verifikacija mandata članova, odnosno članica gradskog vijeća, svečana prisega članova, odnosno članica gradskog vijeća. Molim mandatnu komisiju da podnese izvješće. Možete početi. Sukladno objavi konačnih rezultata i privremenih lokalnih izbora održanih 10. ožujka 2019. godine, izabrano je 15 članova, te je još jedan član gradskog vijeća grada Iloka radi ostvarivanja zastupljenosti slovačke nacionalne manjine. Sukladno Ustavnom zakonu o pravima nacionalnih manjina, radi obnašanja nespojive dužnosti zaprimljen je prijedlog kandidacijske liste grupe birača za zamjenika u gradskom vijeću. To je neizabrani kandidat sa kandidacijske liste temeljem članka 79. točka 81 zakona o lokalnim izborima. Umjesto Marine Budimir, koja obnaša dužnost gradonačelnice grada Iloka, određen je Ivica Torma. Nakon navedenih izmjena u gradskom vijeću grada Iloka verificiraju se mandati sljedećih vijećnika. Kandidacijska lista grupe birača Ljiljana Kolarec, Marija Ribošević, Jugoslav Savić, Anka Lomjanski-Perković, Mirjana Supek, Damir Bašić, Mario Karačić, Sanja Agustinović, Ivica Torma. Hrvatska demokratska zajednica je Hrvatska socijalno-liberalna stranka. Zinka Čubanković, Stjepan Kočalija, Ivana Matković, Luka Đibanović. Hrvatska seljačka stranka i Hrvatska konzervativna stranka. Zvonimir Dragunc i Ana Kucovski. Demokratski savez nacionalne obnove desno, Pero Ćović. Nakon što smo čuli izvješće predsjednika mandatne komisije, moja dužnost predsjedavanja konstituiračkoj sjednici gradskog vijeća završava određivanjem člana gradskog vijeća koji će sukladno 87 stavak 4 Zakona o lokalnim izborima te članku 2 Poslovnika gradskog vijeća grada Iloka predsjedavati konstituirajućoj sjednici gradskog vijeća. Sada pozivam gospođu Ljiljanu Kolarec da nastavi voditi sjednicu
do izbora predsjednika gradskog vijeća. Sve vas lijepo pozdravljam. Sad slijedi prisega vijećnika gradskog vijeća grada Iloka. Ja je pročitam i onda svi govore prisežem. Prisega vijećnika gradskog vijeća grada Iloka. Prisežem da ću prava i obveze vijećnika gradskog vijeća grada Iloka obavljati savjesno i odgovorno radi gospodarskog i socijalnog probitka grada Iloka i Republike Hrvatske. Da ću se u obnašanju dužnosti vijećnika pridržavati Ustava, zakona i statuta grada Iloka i da ću štititi ustavni poredak Republike Hrvatske. Ja moram sama sebe pozdraviti. Miljana Kolarec, prisežem. Marija Dubošević. Prisežem. Jugoslav Savić. Prisežem. Anka Lomljanski. Prisežem. Mirjana Supek. Prisežem. Damir Bašić. Prisežem. Mario Karačić. Prisežem. Sanja Augustinović. Prisežem. Ivica Torma. Prisežem. Zrinka Čobanković. Prisežem. Stjepan Kovčalija. Prisežem. Ivana Matković. Nema. Luka Đipanović. On će naknadno. Zvonimir Dragun. Prisežem. Ana Pucovski. Prisežem. Pero Čorić. Prisežem. Eto, prisegu smo svi. Čestitam svim vijećnicima. Znači, možemo ići dalje na treću točku dnevnog reda. Izbor članova, članica odbora za izbor i imenovanja. Znači, prijedlog vijećnika, kandidacijska lista grupe birača, nositeljice Marine Budimir i desno. Predlažemo imenovanje članova odbora za izbor i imenovanje gradskog vijeća grada Iloka. Predsjednica Mirjana Supek, potpredsjednica Sanja Augustinović, član Damir Bašić, Pero Čorić, desno Zrenka Čobanković, HDZ, HSLS. Eto, dajem prijedlog na glasanje. Tko je za? Jednoglasno, da. 14 je. Prelazimo na četvrtu točku dnevnog reda, izbor predsjednika, predsjednice gradskog vijeća. Eto, molim prijedloge vijećnika. Da li ima još prijedloga osim ovog jednog? Nema. Ništa, možemo dalje. Prijedlog vijećnika, kandidacijska lista grupe birača nositeljice Marine Budimir i desno, kojim predlažemo imenovanje Marije Dobošević na dužnost predsjednika gradskog vijeća grada Iloka. Znači, molim ovaj prijedlog na usvajanje na glasanje. Znači, 13. 13 za, 1 za uzdržanje. Znači, da, izabrali smo predsjednicu gradskog vijeća Mariju Dobošević i ona preuzima, čestitamo je na... Ja zahvaljujem na ukazanom povjerenju, sve vas pozdravljam i evo, imamo jedan prijedlog za potpredsjednika, je li to sve Manoš? Nema više. Evo onda dajem, znači prijedlog je kandidacijske liste grupe birača, nositeljice Marine Budimir i stranke desno. Prijedlog je Mirjana Supek i stavljam prijedlog na glasanje. Ko je za? Ja, ima li protiv? A suzdržan? Evo, utvrđujem, znači da smo za potpredsjednicu gradskog vijeća izabrali Mirjanu Supek. Čestitam. Ovim smo završili određene točke dnevnog reda, ali pošto imamo člankom 5 poslovnika mogućnost dopuniti, odnosno predložiti dopunu dnevnog reda, ja za dopunu dnevnog reda predlažem točke izbor odbora za, odnosno osnivanje odbora za statut i poslovnik i odbora za proračun i financije. Stavljam ove prijedloge, odnosno prijedlog dopune proračuna na glasanje. Tko je za? Jesmo se, dobro. Utvrđujem, znači da imamo dopunu dnevnog reda. Pa molim vas, znači,
po prvoj točki dopune, osnivanje odbora za statut i poslovnik. Trebam prijedlog i trebamo dopuniti. Imam prijedlog. Ne znam ako se slažete, Ana Kucovski smo htjeli staviti kao petog člana. Da, živi. Ne znam da se vi slažete, jer imate drugi prijedlog, Ana Kucovski smo mi htjeli staviti kao petog člana. Naša četiri. Statut i poslovnik. Može slažiti. Znači, prijedlog kandidacijske liste grupe birača, nositeljica liste Marine Budimir i Desno, za članove odbora za statut i poslovnik gradskog vijeća grada Iloka. Predsjednik Jugoslav Savić, potpredsjednik Mario Karačić i članovi Ljiljana Kolarec, Pero Ćorić i Ana Kucovski. Dajem prijedlog na glasanje. Tko je za? Svi. Ne, ispričavam se i ja. Znači svi. Jednoglasno. Prihvaćeno. Dobro. Sljedeće je osnivanje odbora za financije i proračun. Također imamo koji treba dopuniti prijedlog. Znači, prijedlog kandidacijske liste grupe birača nositeljice Marine Budimir iz stranke Desno za članove imenovanje članova odbora za financije i proračun. Predsjednica Ljiljana Kolarec, potpredsjednik Hrvoje Bošnjaković i članovi Mirjana Supek, Pero Ćorić i Stjepan Kopčalja. Stavljam prijedlog na glasovanje. Tko je za? Jesu? Svi smo da. Evo, zaključujem da je... Molim? Ali možemo mi imenovati članove koji nisu dali prisegu? Ne. Mora biti izvješća. Iz poslovnika, znači ovako prema iz poslovnika, treba biti iz redova vijeća. Za poslovnik nije dao prisudu. Za poslovnik i za proračun, ovako sad ćemo vidjeti. U vašem poslovniku, u članku 19, nije sadržana ta odredba. Iz poslovnika proizlazi iz članka 16 i članka 17 da se u mandatnu komisiju, odbor za izbor imenovanja, imenuju iz redova vijećnika članovi. Članak 18, da, odbor za izbor imenovanja, članak 19, odbor za statut i poslovnik, članak 20, odbor za proračun i financije, nije propisao decidirano da se bira iz redova vijećnika, nego samo da se bira predsjednik, zamjenik predsjednika i tri člana. Je li onda može biti ili ne? Ne. Ne, možete na iduću sjednicu. Nisu prisutni, nisu položili prisegu. On je vječnik. Znači, da može biti, znači da nije ovo. Nije samo član, predsjednik. Točno u ovome članku koji se tiče odbora za statut i poslovnik nije navedeno. Nije navedeno, zato smo mislili. Pa ovo drugom onome? U primjenju ovih drugih jeste decidirano navedena i redova vijećnika. To se ne primjenjuje na ovaj. No. Na ovaj. Ne primjenjuje se na ovo. Evo, malo smo imali duži dogovor, ali zaključili smo konačni prijedlog. Znači, predsjednica Ljiljana Kolarec, potpredsjednik Marija Dragošević i članovi Mirjana Supek, Pero Ćorić i Stjepan Kopčalja. Stavlja prijedlog na glasanje. Tko je za? Znači, svi. Evo, zahvaljujem vam, time zaključujemo našu sjednicu, sve smo točke prošli, sve srdečno pozdravljam i svima još jednom čestitam.